Ćao svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas na ovom videu želim sa vama podijeliti naše iskustvo sa destinacijskim vjenčanjem. Mi smo imali naše vjenčanje prije 2 godine, sad 21. septembra će biti 2 godine, na Mauritiusu. Ovdje ću negdje staviti sliku da znate otprilike gdje se nalazi, ako ko ne zna. Ovdje sam ja zapisala neke stvari koje želim sa vama podijeliti, da ne zaboravim naravno. Ako ću zaboraviti, pisat ću vam tu negdje na ekranu. Sa vama želim to iskustvo podijeliti zato što stvarno tad kad sam ja tražila nisam našla apsolutno ništa na našim prostorima, mada i strani kanali nije nešto puno bilo baš o tome, pa zbog toga sam se odlučila da eto snimim, možda nekome pomognem. E sad da počnemo. Šta je destinacijsko vjenčanje? To jeste da se vjenčate negdje, ne mora biti baš more, neko tropsko mjesto, može i biti neki grad, svejedno je, samo da nije to u vašoj državi gdje ste vi ili rođeni ili živite, nego da je to neka treća država. Destinacijske vjenčanja većinom prave ljudi, ako je to jednostavno im je želja to, pošto je nama bila želja da se vjenčamo negdje na tropskom mjestu, negdje na plaži sami, dok neki idu eto i sa roditeljima ili sa prijateljima, zajedno jedno 15-20 ljudi da se skupi i odete na takvo vjenčanje, ali naravno to snosi dodatne troškove, što jeste za svaku osobu posebno. E sad, zašto smo se mi odlučili baš za takvo vjenčanje, jeste naravno pod broj 1 naša želja. To nam je uvijek bila želja, još pogotovo meni, je bila želja da se vjenčam na plaži, negdje na moru, da to bude ukupno sa bračnim putovanjem plus vjenčanje tamo, sve ukupno završiš i to je to. Bitno nam je bilo da nekako taj moment je samo za nas dvoje i da nema nikog drugog, da uživamo maksimalno, pošto znate kako je inače na svadbama, nisi ni toliko sa suprugom, većinom gledaš samo da bude drugima bolje, to jest bolje, da bude drugima dobro, da ide sve po planu, da li je organizacija, da li je znači sve dodatne stresove na taj dan. Ja to jednostavno nisam željela, željela sam da tu organizaciju svu, iako mnogo volim organizaciju vjenčanja, svadbi i tako dalje, da ta organizacija jednostavno pređe na nekog drugog, to jest agenciju preko koje smo išli. I drugi razlog zbog čega smo baš odlučili se za takvo vjenčanje jeste, ako je neko prvi put tu ili ako neko ne zna, ja sam iz jedne države, Haris je iz druge države, on ima svoju porodicu na sve strane, ja imam porodicu na sve strane i bilo je nekako nemoguće te dvije strane da sklopimo zajedno u jednu državu i u jedan grad. Reću vam naravno koja je to bila agencija preko koje smo mi išli. Napisat ću vam tu i dole u opisu videa. Naša agencija je bila Divine Travel iz Ljubljane. Mi smo sve te dokumente sređivali u toj agenciji. U Ljubljani postoje 2 agencije, bar tad su. Sad ne znam da li je još koja dodatno, ali bila je prva koju sam posjetila je Sanjska poroka i ta druga je Divine Travel ili njihova stranica je poroka Vatuini. Sad, zašto smo se odlučili baš za tu drugu agenciju, nemam neki poseban razlog, jednostavno išla sam prvo u jednu, pa u drugu, ta druga se mi nekako bolje je bio neki vibe, energija je bila bolja, zbog toga ništa drugo. Inače, prva agencija ima više izbora nego ta druga, ali svakako mi smo planirali eto Mauritius, da li Mauritius ili Maldive, nekako posle se za Mauritius smo se odlučili. Te agencije naravno nude isto bračna putovanja i putovanja sa vjenčanjem ukupno. Prvo da vam kažem period kako je to išlo, znači zaruka je bila februara 2018. i u septembru je bilo vjenčanje, tako da je bilo jedno 7 mjeseci za organizaciju. Zašto smo se odlučili baš za septembar? Prva ideja je bila da pravimo sljedeće godine u februaru, ali u tom periodu, januar, februar, mart, je na Mauritiusu najviše ima kiše. Zato što smo se odlučili za septembar jer nema kiše i to mi je bilo bitno da je lijepo vrijeme na taj dan. Ja sam kontaktirala tu agenciju preko maila, dogovorili smo se za termin. Kad dođete tamo u agenciju kažete svoje želje, znači za destinaciju i kad bi išli. Nakon tog razgovora oni naprave ponudu, listu hotela i vi posle sve se preko maila dogovarate, gledate koje hotele, gledate slike da vidite kako sve izgleda i naravno cijene pored toga. Kad se odlučite za hotel, onda tjerate sve dokumente. Imam ovdje napisano, od dokumenta vam treba rodni list, izjava kao da to želite da se vjenčate, zatim dokument s kojim dokazujete da niste vjenčani i kopija pasoša. Što se tiče prevoda, sve oni rade, tako da vi samo predate te papire i pustite da sređuju oni te malo dosadnije stvari, a vi se ovdje na drugoj strani zabavljate sa odabirom vjenčanice, šminke, frizure, buketa, boja, naravno odabir burmi i tako dalje. Mislim da sam sve te dokumente ja predala marta i do juna je bilo već sve sređeno. Što se tiče nekih destinacija kao što su Maldivi, za Maldive znam da prave samo simboličko vjenčanje, što znači da sve imate isto, samo što taj papir ne važi nigdje, nego trebate da se idete u svojoj državi potpisat. A na Mauritiusu sve to važi, jedino posle kad se vratite nazad. U Sloveniji smo posle samo taj vjenčani list potvrdili i toliko. Bukvalno to je to što se tiče sve te papirologije, nema ništa drugo više. Mi smo u međuvremenu birali ja haljinu, Haris odijelo, sve smo naručivali online, znači mi smo baš bili onako ultra drugačiji od svih drugih, nije bilo nikakvo probavanje vjenčanica, ne ništa naručeno. Tako da ću vam ostaviti isto linkove ako koga zanima gdje sam kupila vjenčanicu i odijelo, ako nađem stranicu. Inače na toj stranici za haljine imate i za maturu i za svadbe, ove svečane isto haljine, ima sve i svašta, pristupačne su cijene i na primjer ako idete baš onako na svečane te baš vjenčanice su jeftine, a stvarno je dobar kvalitet. I ova haljina je isto sa te stranice. Ta ponuda koju smo mi dobili je bilo za 7 noći, većinom prave za 7 noći, mi smo se dogovorili za 9, tako da je bilo 10 dana ukupno, da imamo nekako jedan dan za vjenčanje i ostalo da bude nekako malo duže za bračno putovanje. Tu je naravno uključen avion, tamo i nazad, prevoz do hotela. Mi smo imali inače all inclusive, taj hotel što smo mi izabrali je Hotel Ambre Resort and Spa. Oni su jedini na ostrvu što imaju all inclusive i jedini hotel za odrasle, znači nema djece. Većinom na Mauritiusu imaju polupansione, što znači da imate doručak i večeru. Nekako nam se činilo to još da misliš za ručak, šta da jedeš, kad, gdje, bolje ima sat, kad je ručak, ideš da jedeš i to je to. Tu je uključeno sva papirologija što oni rade, sve prevode, zakazan taj datum, matičar. Zatim isto prevoz do tog glavnog grada, to smo išli jedan dan prije vjenčanja. Imali smo organizovan prevoz do tog grada da tamo potpišemo se. To je bilo ukupno 1 sat možda da smo otišli do tamo i nazad, sredili sve. Uključeno isto peglanje, vjenčanice i odijela. Zatim imala sam ja šminku i frizuru, mada to nisam koristila iako je bilo u cijeni, ali jednostavno nekako sam htjela sama da se našminkam i sama da napravim frizuru. Jedino što su mi pomogle jeste da su mi dale cvijeće u kosu. Posle vjenčanja smo imali isto večeru na plaži, sami, nas dvoje, 102 stolice i baklje su bile upaljene. To je bilo stvarno predivno. Hrana je bila toliko dobra. Mislim da, ne znam, ili je nama toliko to bilo top, da je ta hrana bila nešto najbolje što smo jeli ikad u životu. Mnogo su uslužni, stvarno smo bili bez riječi kakvi su ljudi tamo. Ta večera je uključena u cijenu, torta, piće, pokloni isto koje dobijete posle u hotelu. Uključen je isto fotograf za 150 slika, mislim da smo mi imali, ali nije bilo uključeno snimanje vjenčanje, što smo mi stvarno željeli, tako da smo to isto doplatili. Što ta osnovna ponuda uvijek ima nekako sobu sa pogledom na vrt. Mi smo onda uzeli sa pogledom na more. To se isto nešto malo doplati. Uključen je isto buket koji oni tamo prave i dekoracija na plaži. Pošto sam ja zamislila nešto kao kako bi to bilo na plaži da izgleda, ostavit ću vam tu negdje sliku. Koja je moja bila ideja, pošto su nam boje bile svetlo plava, naravno bijela sa tim nekim lanom što je imao Haris odijelo laneno i boja kajsije. Ja sam zamislila kako da to bude tamo gdje budemo mi stajali, kako da bude ukrašeno, ali moja ideja je malo bila poskupa, malo više skupa, da oni to naprave. Što oni imaju u toj cijeni, imaju tu neku jednostavnu dekoraciju koju smo posle izabrali, pa su oni napravili, stvarno je bilo slatko, ali to moje što sam ja zamislila je bilo 700 eura. Da oni to samo stave i kroz 15 minuta obore i mislim da je stvarno glupo tolike pare da davat na tako nešto. Što se tiče šminke i frizure i šta se je dešavalo tačno na taj dan, pričat ću vam u narednom videu i pričat ću vam malo više o tim nekim ženskim stvarima, o nekim pripremama na vjenčanje. E sad, što se tiče naših burmi, burme smo isto pravili po narudžbi. Ovako izgleda. Željeli smo onako nekako jednostavne burme da budu ravne i u sredini da se napravi kao taj neki pjesak. Tako da je sve nekako povezano sa destinacijom. Snimanje i slikavanje je bilo sasvim spontano, nismo ni gledali, nismo se ni namještali, nešto jedino kad nam je rekao za jedno par slika. Ali inače smo rekli, samo ti snimaj, slikavaj, mi ćemo hodat, pričat, zezat se. Tako su ispale slike, stvarno su slike prelijepe. Dobili smo ih zadnji dan, ako se ne varam. Video ću isto objaviti 21. septembra, naše vjenčanje, tako da možete pogledat kako je sve to izgledalo. Mislim da je super ideja čak sad i kad je ova pandemija, naravno ne prave se svadbe, to jest možete pozvati samo je to određeni broj ljudi. Mislim da je sad glupo stvarno praviti svadbe, zato što trebaju maske, zato što treba distanca da se drži i to ne znam, niti ne izgleda posle neko vjenčanje. Meni se iskreno to ni ne sviđa, ali super je to što ove agencije prave još uvijek vjenčanja, destinacijska vjenčanja, tako da ako slučajno neko razmišlja o tome, prave još uvijek vjenčanja, tako da vas ni pandemija ne može spriječiti. Sad ima naravno ljudi koji nisu za to, za tako nešto, da eto, treba neki običaj, treba tradicija, ali ipak nekako nas dvoje smo uvijek bili malo neki drugačiji par i mislim da se i očekivalo tako nešto od nas. Nismo niti sanjali o nekim velikim svadbama i svi ti običaji što su, sve to lijepo, ali jednostavno smo htjeli taj dan da budemo samo nas dvoje, da uživamo maksimalno i tako je i bilo. Tu odluku stvarno ne bi mijenjala za ništa na svijetu. Najbolja odluka ikad i da mogu, bilo bi vjenčanje svake godine na istom mjestu, sve isto. Pošto kad organizujete vjenčanje uvijek je taj neki stres, uvijek je šta će reći ovaj, šta će reći onaj, pozovi ovoga, ako te je ovaj zvao nekad za 5 godina na svadbu, zovi ga i sad, i ti ga moraš zvati, komšinice, komšije neke. Ne znam, meni je to malo pretjerano. Pravite vjenčanje jednostavno za vas. To je dan što ćete pamtiti do kraja života i sad da vam neko upropasti, neko što se tamo neko, ne znam, napio, da pamtite kako ste se sa nekim posvađali ili šta već, došlo do nekih nesuglasica, tako da bolje da pamtite neko tropsko mjesto. Ili ne mora ni da bude tropsko mjesto, neki drugi grad, nešto što je samo za vas dvoje. Tako da ako imalo razmišljate u taj pravac, stvarno se odlučite, nećete se pokajati, ama nikad. I ako je neko protiv toga, svima treba da bude drago. Ako nekome nije drago, zašto bi takvu osobu izvali posle na neko veliko vjenčanje? Tako da gledajte vi samo sebe i svog partnera i da vama bude najbolje. I to je to, ljudi moji, što se tiče ovog videa. Nadam se da sam sve rekla. Ako nisam, kao što sam rekla, pisat ću vam tu negdje. I ako naravno imate bilo kakva pitanja, ostavite dole u komentarima, rado ću vam odgovoriti. Vama naravno hvala puno na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao, ćao!